Hvala svima da ste došli. Dakle, neki dan su kolegice komentirale izmjene Kaznenog zakona koje se tiču lex AP djela. Ja ću danas iskomentirati ovo što se tiče femicida, odnosno borbe protiv nasilja nad ženama, sa naglaskom da ideja da to raspravljamo zajedno je sama po sebi sporna i stvarno se postavlja pitanje kako ćemo, kako bi trebali oporbeni zastupnici koji su otvoreno protiv izmjena koje se tiču dakle lex AP-a glasati ukoliko želimo da izmjene koje se tiču femicida uđu u zakon. Dakle, odnosno sasvim je jasno kako će to pokušati frejmati premijer nakon toga. No da se vratimo na te izmjene. Dakle, podsjetit ću vas da je Republika Hrvatska Istanbulsku konvenciju ratificirala još 13. travnja 2018. godine, dakle uskoro će biti 6 godina od kad smo ju ratificirali. Sjetimo se okolnosti, to je bio prvi i jedini put do dana današnjeg da je Andrej Plenković dozvolio HDZ-ovim zastupnicima da glasaju po savjesti i kao što znate čak 14 njih je glasalo protiv ratifikacije Istanbulske konvencije. Ono što je tu bitno je da je on tada poslao poruku da je nasilje nad ženama, nasilje u obitelji, pitanje savjesti pojedinca, a ne društveni problem kojeg se rješava sveobuhvatnim javnim politikama. Dakle, to je poslano već na glasanju kad se dalo njegovim zastupnicima da glasaju po savjesti, da se nasilje i dalje tretira kao privatno pitanje i to je u skladu s njegovim politikama. Samo 3 mjeseca prije toga njegova tada ministrica, danas zastupnica, komentirala je slučaj nasilja u obitelji riječima tako vam je to u braku. Tako HDZ-ovi zastupnici razumiju nasilje u obitelji. Puni naziv Istanbulske konvencije je Konvencija Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Dakle, na prvom mjestu je pitanje sprječavanja prevencije nasilja. I umjesto da se u ovih 6 godina barem krenulo u smjeru razvijanja politika koje bi nasilje sprječavala, mi sada, pred kraj drugog mandata, uz epidemiju femicida, opet radimo naopako, pa ćemo za početak usvojiti izmjene Kaznenog zakona. I da ne bude zabune, mi mislimo da je to dobro. I ako uspijemo barem parcijalno spriječiti to da nasilnici u obitelji, da ubojice koji ubiju žene budu pušteni na račun toga da su jednom bili branitelji ili da dobiju neke druge olakotne okolnosti, odu s uvjetnim kaznama i tako dalje, to je dobro jer znamo da je penalizacija isto tako problem. Ali istodobno po pitanju sprječavanja mislim da se možemo složiti kao društvo i HDZ koji je sada evo 8 godina na vlasti nismo donijeli nikakvu sveobuhvatnu politiku. To je u ostalom ono što je pokazalo osnovno izvješće Grevija koje je došlo ove godine i radi kojeg Andrej Plenković mijenja ove zakone. Dakle, on ih je mijenjao nakon što je Grevio dao to izvješće. U tom izvješću Grevio je dakle glavno tijelo koje prati Istanbulsku i provedbu Istanbulske, ima 68 preporuka za Republiku Hrvatsku kako unaprijediti primjenu jer još uvijek nismo primijenili. Pri čemu pozivaju da se mora donijeti sveobuhvatne politike za sprječavanje i borbu protiv svih oblika nasilja, da se mora donijeti koordinirani plan koji će obuhvatiti borbu protiv svih oblika nasilja nad ženama, dakle emocionalnog, seksualnog, fizičkog, ekonomskog, a čime se mi bavimo? Mi se bavimo samo jednim oblikom tog nasilja, doduše onim najdrastičnijim, bavimo se femicidom. I to u okolnostima u kojima je 2022. a sad smo u 2024. istekla nacionalna strategija zaštite od nasilja u obitelji, a nove nema na vidiku. Dakle, Grevio je tražio određivanje koordinacijskog tijela s adekvatnim ljudskim i financijskim resursima, tražio je pristup svim relevantnim podacima koje bi trebali dati, dakle, i sustav socijale, i sustav zdravstva, i obrazovanja, policija, DORH, sudovi, o tome kontinuirano pričaju udruge ženske, da se ne može pratiti nasilje u obitelji, nasilje nad ženama, niti borba protiv istog, ako nemamo podatke. Mi jedine podatke koje imamo je broj ubijenih žena. To je ono čime mi raspolažemo kada gledamo kako nam ide borba protiv nasilja nad ženama. I te brojke nisu dobre. Samo za Andreja Plenkovića više od 70 žena u Hrvatskoj ubijeno od strane od bliskih osoba. Dakle, po definiciji femicida.
To su samo neke od preporuka koje se odnose na sistemsku razinu, ima niz preporuka koje su dane u raznim područjima, dakle od prevencije, od najranije dobi i tako dalje. Njihova brojnost i njihov sadržaj govore da u Hrvatskoj još uvijek nema razumijevanja što je to rodno uvjetovano nasilje i to je problem broj jedan. Ako mi usvajamo izmjene zakona koje kažu da će se strože sankcionirati rodno uvjetovano nasilje, kako će i tko će prepoznati da je to rodno uvjetovano nasilje, kada naš sistem sada, kada ženu prebije muž, prepozna da su oni u konfliktu i da je to bila konfliktna situacija i ona dobije također prekršajnu prijavu. Dakle, šta onda znači ta nova odredba u tom slučaju? Nema razumijevanja da nasilje nije nikada izolirani incident, nego da redovito traje godinama i da s godinama progredira. Dakle, femicid je uvijek posljedica dugotrajnog nasilja. Nema razumijevanja da se rodno uvjetovano nasilje treba početi sprečavati razgovorom o tome u vrtiću i školi, dakle uvođenjem građanskog odgoja u kojem bismo učili o rodnim ulogama u našem društvu. Nema razumijevanja da je žrtvama potrebna podrška umjesto sumnje i sekundarne viktimizacije o kojoj slušamo čitavo vrijeme, dakle da žene kažu mi se ne javljamo institucijama jer su naša iskustva takva da je nakon toga još gore, dakle imamo žene žrtve nasilja koje se institucijama ne javljaju jer se institucija boje. Nema razumijevanja da je prisiljavanje žrtve na zajedničko skrbništvo nad djecom produbljivanje nasilja i sistemski oblik nasilja, a to se radi čitavo vrijeme. I ove izmjene obiteljskog zakona koje su se također mijenjale radi grevio izvješća su pokazale da se s tim neće hvatati u koštac. I nema razumijevanja da je ono što eufemizmom se često naziva tradicionalnim obiteljskim vrijednostima, a što se primjerice manifestira u obliku klečavaca svake prve subote na trgu, najtvrdokorniji patrijarhat koji nas sve skupa sprečava da kao društvo napredujemo, pa i u tom smislu da prestanemo zlostavljati žene i djecu. I zato ponavljam, iako pozdravljamo uvođenje femicida kao posebno kaznenog djela, to definitivno nije dovoljno i nažalost jer se bojim da se ovi brojevi preko kojih pratimo nasilje u Hrvatskoj nad ženama, dakle brojevi femicida sa ovakvim partikularnim izmjenama koje služe kao, što je jučer rekla kolegica Benčić, kao zakrpe u zakrpnoj politici Andreja Plenkovića, da se problemi nasilja u obitelji nad ženama u Hrvatskoj neće riješiti. Hvala vam.